Novi tekst nacrta zakona o sudu, kao i nacrt zakona o izmjenama i dopunama izbornog zakona, skinuti su s dnevnog reda sjednice Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Razlog tome, kako navode ministri, jeste to što još uvijek ne postoji politička usaglašenost po pojedinim pitanjima kada je riječ o ovim zakonskim rješenjima. Nacrt izmjena i dopuna izbornog zakona privremeno su povučene i radna grupa nastavit će raditi na daljnjem usaglašavanju, jer, kako podsjeća nadležni ministar pravde, riječ je o jednom od prioriteta na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Sporno je politički što nekoliko kantona bi trebali da biraju ko će biti član predsjedništva iz reda jednog naroda u Bosni i Hercegovini. Sporni su članovi koji regulišu izbor ovih biračkih odbora.